Požrtvovnost majke ima snagu promijeniti prilike i tamo gdje se čini da je to izvan njihovog utjecaja. Što sve može majka koja se nađe pred ograničenjem terapijskih mogućnosti za svoje dijete, pokazuje i primjer iz Vukovara. Krenulo je komplicirano, da sa 2,5 godine nije pričao, nije se odazivao na ime, dobili smo puno oprečnih mišljenja i stavova i onda smo otišli na ranu dijagnostiku i Jan imao je razvojno kašnjenje govora i kašnjenje u razvoju i ponašanju, nije bio u skladu sa svojim godinama. Iako je krenuo na vrijeme na terapije, kad je napunio 3 godine, Jan je postao prevelik za standarde tadašnje senzorne sobe, a najbliža usluga bila je u drugim gradovima. Tada smo imali izbor ili ići na liste čekanja u Brodu i Osijeku ili probati nešto ovdje napraviti. Dobila sam veliku potporu od našeg vrtića, od naše ravnateljice, kao i od ravnatelja bolnice i onda sam s njihovima pismima preporuke krenula kucati na vrata i moliti donacije. Nije se ustručavala tražiti pomoć, ali ni upitani nisu se oglušili na njezine molbe. Jako se puno zahvaljujem županiji i našem županu gospodinu Dekaniću, kao i zamjeniku gospodinu Žagaru te gospodinu Adamoviću, što su prepoznali zbilja potrebu da djeca naše županije dobiju adekvatan prostor i adekvatna pomagala, tako da teškoće koje imaju s vremenom mogu otkloniti. Tako je kroz donacije prikupljeno 55.000 kuna i uloženo u uređenje i opremanje senzorne sobe u novoj zgradi odjela fizikalne medicine. Sada njezin sin i nažalost mnoga druga djeca primaju i s navršene 3 godine potrebnu uslugu. Svako četvrto dijete ima neke određene teškoće koje bi evo naša predivna fizijatrica i ovakva soba uspješno otklonili. Taj put u najboljem slučaju očekuje i mnogu drugu djecu jer, nažalost, rapidno raste učestalost raznih poremećaja. Sve veća je potreba što sa senzorikom. Djeca kao mala već dobivaju, već svi znamo danas, mobiteli su oko nas, televizija oko nas, previše nekih inputa koji prije nisu bila, to mozak ne može obraditi. Tako da sama senzorna soba sve veća je potreba, pogotovo za ove starije uzraste od 3 do 7 godina. Samim time danas, s obzirom da imamo dosta neurorizičnih trudnoća, potreba je za samom ranom intervencijom sve veća, jer od ubrzanog načina života sve to utječe i neki vanjski faktori. Do potpunog opremanja nedostaje još 40.000 kuna, ali ohrabrujući signali stižu da će se i to namaknuti, pogotovo kada i županijska uprava podržava inicijativu. Vodimo računa da uistinu djeci, pogotovo onima koji imaju određenu poteškoću, omogućimo pravilan razvoj, što raniju dijagnostiku, ranom dijagnostikom možemo prevenirati puno stvari ukoliko su terapije pravovremene i stručne, a to u ovom slučaju jeste tako, djeca odrastaju potpuno normalno. A Jan je upravo primjer toga, te ujedno i dijete koje je nastojanjima svoje majke ugazilo put drugoj djeci da imaju potrebnu uslugu u svojem gradu.